Lijep pozdrav, poštovani gledatelji. Ako želite ostaviti što bolji dojam bilo u poslovnom ili privatnom okruženju, morate paziti šta pišete ili govorite. Izbjegavajte gramatičke greške ako se želite prikazati u najboljem svjetlu. Jer, zapamtite, ono ste što pišete i govorite. Neke riječi u našem jeziku imaju jednako ili vrlo slično značenje i zbog toga ih je suvišno upotrebljavati zajedno, jednu pored druge. Takvu pojavu gomilanja riječi jednakog ili sličnog značenja nazivamo pleonazmom. Tipični primjeri pleonazama o kojima smo već govorili su, no međutim, često puta i čak šta više ili čak da pače. Također, iz latinskog jezika smo preuzeli neke pridjeve koji u izvornom jeziku u sebi već sadrže superlativno značenje, to jeste označavaju imenovanu osobinu u najvećoj mogućoj mjeri. Takvi pridjevi uglavnom su sačinjeni od latinskog superlativa, a to su, na primjer, optimalan, maksimalan, minimalan, ali i ekstreman, esencijalan, idealan, minoran. Jeste li ikada upotrijebili riječ najoptimalnije? Ako jeste, napravili ste jezičnu grešku. Zašto? U današnjoj jezičnoj dilemi. Šta je pravilno? Ponudili smo najoptimalnija rješenja ili ponudili smo optimalna rješenja? Pravilno je. Ponudili smo optimalna rješenja. Zašto? Pridjev optimalan u naš jezik došao je iz latinskog jezika i znači najbolji, najpovoljniji. Dakle, već u svom značenju ima superlativ. Naime, optimus na latinskom jeziku znači najbolji. Šta je onda najoptimalniji? Najbolji? Dakle, prilikom korištenja pridjeva optimalno morate znati koje je njegovo značenje. Budući da je optimalno samo po sebi superlativ, ne možete od njega opet napraviti superlativ. Zato ga nije potrebno upotrebljavati ni u komparativu optimalniji, ni u superlativu najoptimalniji. Znači, ako za nešto kažemo da je optimalno, ono u sebi nosi maksimum nekog kvaliteta. Bolji od optimalnog ne postoji, jer je optimalno već samo po sebi najbolje. Dakle, umjesto najoptimalnije rješenje, reći ćemo optimalno ili najbolje rješenje. Dakle, optimalan znači najbolji. Stoga ga nije potrebno stavljati ni u komparativ optimalniji, ni u superlativ najoptimalniji. Jezik nam omogućava da komparacijom pridjeva dodajemo naj. Ali ako riječ optimalno vidimo kao najbolje, tada je puno jasnije da je još jedan naj ovdje suvišan. Da zaključimo. Ako tražite najbolje rješenje nekog problema i nađete ga, kažite kako ste pronašli najbolje rješenje, od kojeg nema bolje ili optimalno rješenje, od kojeg također nema bolje. Ako se pojavi neko ko ima bolje rješenje od vašeg, njegovo postaje najbolje ili optimalno. Cijenjeni gledatelji, nadamo se da vam nudimo optimalna rješenja za vaše nedoumice o jeziku. Nikako najoptimalnija, odnosno najbolja. Srdačan pozdrav, do novih dilema.